Crtamo misterije. Sablast iz Vojkova. Ovo je priča o Borisu Penevu, ljekaru i čovjeku koji je vjerovao samo u ono što je mogao vidjeti i čuti. Na priče o drugim nevidljivim i tajanstvenim svijetovima u nevjerici je odmahivao rukom, govoreći kako priznaje samo naučne činjenice i da je sve izvan toga zbir običnih gluposti koje on ni u snu ne želi da prihvati. Cijelo njegovo životno iskustvo sastojalo se upravo od realnih i racionalno objašnjivih događaja, tako da je Boris svoj otpor prema bilo čemu onostranom njegovao decenijama, sve do jednog hladnog novembarskog dana, kada se nakon radnog vremena uputio kući. Nije odmakao ni 2 kilometra od Sitova, sela u kojem je svega nekoliko dana ranije mijenjajući kolegu počeo da radi kao ljekar, kada je ugledao oskudno obučenu djevojku koja je stopirala. Iako obično nije primao stopere, Boris je povezao djevojku, prvenstveno jer je znao da joj, ukoliko tako loše obučena bude dugo stajala na toj slabo prometnoj cesti, ne gine upala pluća. Djevojka se odmah po ulasku u auto predstavila kao Marija, te kratko rekla da ide u Vojkovo i da joj se otac zove Rade Ristić. U prvi mah je izgledala kao poprilično govorljiva osoba, međutim, to je bilo sve što je rekla. Na sva sljedeća pitanja, poput onih zašto je loše obučena, koliko ima godina i zašto ništa ne govori, uopšte nije reagovala. Samo je dalekim i praznim pogledom zurila kroz vjetrobransko staklo. Pomislivši da Marija vjerovatno ima neki psihički poremećaj, te da je ne smije prepustiti samoj sebi, Boris je odlučio da je odveze na traženu lokaciju. Skrenuvši sa magistralnog puta, uputio se lošim makadamskim drumom ka Vojkovu. Zamolio je djevojku da, kad već neće da odgovara na njegova pitanja, barem prstom pokazuje put. Tako je i bilo. Odsutnim, laganim pokretom ona mu je pokazivala gdje da skrene na račvanjima. Kad su stigli do kraja makadamskog druma, u podnožje brda obraslog gustom listopadnom šumom, pokazivala je prstom ka svjetlucavim tačkicama koje su s vremena na vrijeme stidljivo izvirivale iza ledenim vjetrom uskomešanih krošanja. Do tih kuća vodio je uski zemljani put. Boris je objasnio djevojci kako ne može dalje autom, ali da će je otpratiti pješice do kuće. Uzeo je svoj crveni džemper sa zadnjeg sjedišta i zamolio je da ga obuče prije nego što izađu napolje. Za divno čudo, tajanstvena djevojka je poslušala i zaista obukla džemper prije izlaska iz auta. Samo za tren Boris se ponovo okrenuo ka zadnjem sjedištu, zgrabio jaknu i odmah izašao. Iznenadio se vidjevši da je nema na polju. Ovo ga je zbunilo i preplašilo u isti mah. Nemoguće, mislio je, do šume je bilo barem 20 metara, ni da je ptica nije mogla tako brzo stići. Marija! Marija! Dugo je zvao, ali odazivao mu se samo vjetar u krošnjama. Uprkos više nego neobičnoj situaciji, zaključio je da je najlogičnije objašnjenje da je otrčala kući kroz šumu. Pomislio je da se vrati u kola i nastavi svojim putem. Ipak, njeno psihičko stanje obavezivalo ga je kao čovjeka i ljekara da se uvjeri da je na sigurnom, pa se uputio zemljanim puteljkom u pravcu titravih svjetiljki. Nakon 10 minuta stigao je pred kuću na vrhu brda. Pozvonio je i nije dugo čekao kad se na vratima pojavio omanji čovjek zapuštenog izgleda. Odmah su prepoznali jedan drugog. Čovjek je nedavno u ambulantu doveo jednog od njegovih prvih pacijenata, jako bolesnu staricu. Iznenadio se što vidi ljekara pred svojom kućom i pozvao ga je unutra. Boris ga je pristojno odbio, pravdavši se dalekom vožnjom kući i pitao ga da li zna gdje živi Rade Ristić. Domaćin je odgovorio da je to on, glavom i bradom. Tada mu je Boris ispričao šta mu se desilo u zadnjih pola sata. Rade je sa svakom riječju sve više širio oči. Kad mu je rekao da se djevojka zove Marija, čovjek se naslonio na zid i počeo da plače. Izgledalo je da ga je ta priča pogodila kao grom iz vedra neba.
Boris se nije pribrao od još jednog iznenađenja, a Rade Ristić je, jecajući, počeo da priča sav jad koji ga je snašao. Govorio je kako mu se kćerka Jedinica zbog neuzvraćene ljubavi prije 8 godina bacila s mosta u nabujali potok. Kako su je danima tražili, a onda našli na nekih 10 metara od mosta, jer joj se neka žica obmotala oko nogu. Pričao je čovjek kako je imala na sebi samo šorc i bijelu majicu bez rukava, mada je bio novembar i bilo je hladnije nego što je sad. Reče još kako je njena majka ubrzo nakon toga smještena na psihijatrijsko odjeljenje lokalne bolnice, jer su je nekoliko puta hvatali kako i sama hoće da skoči u nabujali potok, jer je navodno njena Marija zove. Ridao je jadnik nad svojom sudbinom govoreći kako je nekad smijeha puna kuća spala na njega i bolesnu, jedva živu staru majku, te da je djevojka koju je Boris povezao mogla biti samo neka bestidnica koja zbija šale na račun ove strašne nesreće. Slušao je ljekar i nije vjerovao sopstvenim ušima. Pitao se da li je moguće da je djevojka koju je povezao toliko poremećena da, obučena baš kao Marija na taj kobni dan, stopira na mostu sa kojeg je nesrećnica skočila i predstavlja se njenim imenom. A onda mu Rade reče da pričeka i ode u kuću. Vratio se noseći fotografiju i govoreći kroz suze da niko više od njega ne želi da je Marija živa, ali da to ne može biti. Boris nije razumio mnogo od onog što mu je očajni čovjek govorio. Bio je užasnut fotografijom sa koje se smješkalo lice djevojke koja je maločas bila u njegovom autu. Kad se najzad pribrao i rekao da je potpuno siguran da je to djevojka koju je povezao, Rade ga je ljutito pozvao da pođe s njim, da se uvjeri i da se poslije toga nikad ne vraća. Ne mareći mnogo za hladnoću, sa tankom košuljom na sebi, čovjek je odlučno grabio naprijed. Kao u transu, Boris je išao za njim. Vjetar je sve snažnije duvao u njihova leđa, tjerajući ih ubrzanim korakom, i Rade Ristić je uskoro otvorio drvene vratnice seoskog groblja. 20 metara od kapije pokazao je u pravcu jednog groba, govoreći kako se nada da će se ljekar najzad uvjeriti. Boris je tada vidio nešto što nikad nije mogao zaboraviti. Nešto što je zauvijek promijenilo njegov jasno ocrtani, trezveni, naučni pogled na svijet. Na mramornom krstu, sa još jasnije i veće fotografije od maloprije, smiješilo mu se lice djevojke koju je povezao. Samo pedalj iznad, vjetar je ludački vitlao njegov, rukavima za krst privezan, crveni džemper.